Dragi naši, dobrodošli u naš treći video po redu mjeseca srpnja i nadamo se da će ovaj video biti poučni što će moja supruga vama objasniti. Sad vas prepuštam njoj. Evo, kao što je najavljeno, nastavljamo dalje sa videima sa 11. srpnja. Svetim Benediktom, zaštitnikom ili su zaštitnikom, mislim da je Evrope, ali dalje ćete čuti o njemu. Benedikt iz Nursije. Nursija oko 480. je rođen, a umro je na Monte Cassinu 21. ožujka 543. godine. Crkveni otac, redovnik, otac zapadnog redovništva i svetac. Rođen je oko 480. godine u Nursiji. Odlazi u Rim na odgoj i studije. Nezadovoljan životom koji je tamo zatekao, Benedikt se povlači u potpunu samoću. U jednu špilju kraj Subijaka. Njegovi životopisi navode kako je za vrijeme samotnog života osjetio jake napasti u tijelu. Protiv njih je postupio tako da se svukao i gol bacio u kupine. Kasnije je preuzeo vodstvo neke zajednice. U Vikovaru Benedikt je želio uvesti red u samostan, što se nije svidjelo raspuštenim redovnicima. Ideala redovničkog života iznio je u svojim pravilima. Iz Vikovara se vraća u Subijako. Mnoge su ga redovničke zajednice zamolile da im bude duhovni otac. On ih je podijelio u 12 malih samostana, te svakome stavio na čelo jednoga kao oca. Tako se polako počeo oblikovati benediktinski način redovničkog života. Izgradio je samostan na Monte Cassinu gdje je i umro 21. ožujka 543. Papa Pavao VI proglasio ga je 1964. svetim zaštitnikom Europe. Proglašen je svetim 1220. godine, a spomendan mu se obilježava 11. srpnja. Njegov životopis napisao je Papa Grgur Veliki u svojim dijalozima. Evo, to je ukratko o svetom Benediktu to. Ako želite nešto više čuti o njemu ili naći, evo, malo zagolicam um, pa načnem temu, pa evo. Evo, ako vas zanima što više, tražite dalje, razgovarajte dalje sa svojim nekom ko bolje se u to razumije od mene. I to je to. Evo, to bi bilo to za svetog Benedikta. Ukratko. I da, ja sam bila na Monte Cassinu, u tom samostanu. Mislim, ne u samostanu, nego u... Baš smo došli u vrijeme molitve i nismo baš puno mogli vidjeti, samo smo dvorište mogli u dvorištu biti. Nadamo se da vam se svidio ovaj video i da ste nešto iz njega dobroga poučili, a mi se vidimo u takvom još jednom videu idući puta. Do tada lijep pozdrav i uživajte.